Evo kako sam postao menadžer u coffee shopu u Americi bez imalo radnog iskustva. Dobrodošli u još jedan vlog gdje vam pričam i otkrivam tajne kako se super ovdje snaći i još bolje zaraditi. Bilo je to 2022. kada sam po prvi put otišao u Ameriku. Ništa nisam znao što me čeka i kako izgleda sve tamo. I trebao sam biti server asistent, ali nisu se naravno držali ugovora jer je menadžment naravno svugdje u Americi tako grozan i nesposoban. I onda sam jednostavno morao prihvatiti sve što mi se nudilo, samo da krenem raditi. I ponudila mi se pozicija da budem barista u coffee shopu. Nije mi se sviđalo jer su smjene bile znači od 6 ujutro pa onda do podne, ništa ni sa čim. I rekao ajde idem. Ništa nisam znao, ni kako se kava radi, ni kako se ova pjena radi, ništa živo nisam znao. I moja sreća što sam brzo to naučio, brzo sam pokopčao i naravno menadžeri su to sve vidjeli jer mi je komunikacija s gostima bila izvan